Kuhari i blagajnici lanaca restorana brze hrane kao što su McDonald's, Subway, Burger King i drugi prosvjedovali su u četvrtak pred gradskom vijećnicom u Njujorku tražeći da im se minimalna satnica povisi na $15. Mnogi od njih rekli su da moraju imati dva posla kako bi preživjeli. Trenutno sam plaćena $8.75. Ovdje radim već 8,5 godina. Nisam dobila ni plaću od koje mogu živjeti, niti unapređenje. Oni koji rade na minimalnoj plaći, koja u državi New York iznosi $8 po satu, kažu da od takve zarade ne mogu platiti ni najamninu, niti se mjesečno prehraniti. Radim između 40 i 50 sati tjedno, a jedva da mogu platiti najam. Moram ovisiti o vladinoj pomoći da bih se prehranio. Ovaj uposlenik McDonald'sa upravo se vratio iz Danske, gdje je za isti posao u istom restoranu dobivao $20 po satu. U Danskoj nemaju zakonom određenu minimalnu satnicu, ali radnici u restoranima brze hrane dobivaju $20 po satu. Zašto McDonald's plaća svoje radnike u Danskoj 20, a u New Yorku $8 po satu? Drugi je prosvjed organiziran u Chicagu, gdje oni na minimalnoj satnici od $8.25 također kažu da ne mogu spojiti kraj s krajem. Teško je živjeti od takve plaće, osobito u Chicagu. Samo najam za jednosobni stan košta između $850 i $1.000 mjesečno. To znači da ne mogu otići ni kod doktora, ni kod zubara. Ne mogu ništa od toga jer zdravstveno osiguranje nije besplatno. Ne možete uzeti slobodan dan kad ste bolesni jer vam taj dan neće biti plaćen. Gradsko vijeće Chicaga trebalo bi se uskoro izjasniti o prijedlogu gradonačelnika da povisi minimalnu satnicu na $13 do 2019. godine. Neki mali poduzetnici u gradu kažu da nisu za povećanje minimalne plaće bez subvencija. Ako se gradonačelnik izbori za povišicu, a ona nije izvedena na pravi način, mi ćemo morati povisiti cijene. No, postoje i oni koji smatraju da bolje plaće stvaraju bolje radnike. Kao poslodavac, mislim da je bolje da oko sebe imate dobre ljude koje uvijek stignete obučiti. Prosvjednici tvrde da ih velike kompanije iskorištavaju. To nije u redu, jer korporacije zarađuju milijarde, a svoje radnike ne žele pošteno platiti. Stoga ne razumijem zbog čega to rade. Mogu nas platiti, ali ne žele. Lanci restorana brze hrane kažu da su njihovi restorani uglavnom u vlasništvu neovisnih kompanija koje su odgovorne za satnice svojih uposlenika. Organizatori prosvjeda kažu da će demonstracije za podizanje minimalnih plaća uključiti 190 američkih gradova, te da će im se pridružiti radnici uposleni u kućnoj njezi i u zrakoplovnoj industriji.